Dok, dakle, se spominjem svojih onih dobara koje sam primao, želio bih i njemu, prečasnom mačeku, reći od srca hvala. Da, ali priječit ću odmah na svoje svećeničko ređenje. Kako znadete, bilo je 25. lipnja 1972. i to znakovito na dan godišnjeg klečanja, klanjanja u župi Davor. I još uvijek se dobro sjećam kako je toga dana, na dan klečanja i moga svećeničkog ređenja, bilo nevrijeme u Davoru. Kao da je nevrijeme htjelo podsjetiti da će i u mom svećeništvu biti takvih situacija u kojima će trebati klečati pred presvetim i moliti. A ja sam danas posebno zahvalan što u toj molitvi nisam ostao sam, nego je župa Davor, ne samo na dan klečanja, nego inače spominjala se i svojih drugih svećenika, pa i mene, pa sam onda vašom molitvom, vašom dobrotom, ljepotom vašom, vašega srca, bio zapravo obdarivan onim milostima Božjim za koje danas zahvaljujem. Evo, to je razlog zbog kojega bih volio više govoriti o Bogu i o vama, negoli o sebi samome. Ali od srca zahvaljujem nadbiskupu Đuri, što je, polazeći od navještene Božje riječi, utkao u svoje promišljanje i sve ono što sam nastojao djelovati kao svećenik, a onda i kao biskup. Sve to što čovjek nastoji činiti, pa i svećenik i biskup, samo je ljudsko nastojanje. Što bi to bilo bez Božjega? Poučio nas je Isus da kad sve učinimo što trebamo učiniti, dakle, trebamo činiti po Božjoj, da onda kažemo, sluge smo beskorisne jer učinismo ono što smo bili dužni učiniti. Tako i ja danas ponavljam da sam nastojao učiniti ono što sam ne bez Božjih poticaja i bez Božje pomoći činio, a njegovo je Božje da on to poslaže na svoj način i dadne tome uspjeha ili neku drugu da usmjeri. Želio bih zahvaliti danas svima onima koje sam susreo na svom svećeničkom putu u svoj ljudskoj dobrohotnosti, otvorenosti, poštovanju, ljubavi, ali jednako tako zahvaliti svima onima koji su svojim nekim odnosima i nastupima znali biti poteškoća u kojoj se također krojila neka dimenzija moga duha, a nikada bez Boga, uvijek po Božju. Zahvaljujem svima onima, osobito svećenicima, koji su s razumijevanjem pristupali i u ono doba dok sam bio svećenik, a i onda kao biskup, i surađivali da ono što je naše zajedničko poslanje možemo što bolje ostvariti. Jer ukoliko mi svoje učinimo, ljudski gledano, imamo pravo od Boga očekivati njegovo. Zahvaljujem za ovo sveto slavlje. Zahvaljujem svima vama što ste po ovoj vrućini ipak smatrali vrijednim doći u crkvu i iskazati Bogu zahvalnost sa mnom za njegova dobročinstva. Zahvaljujem još jedan put gospodinu načelniku općine i svima onima koji su sudjelovali u pripravi malog programa izvan crkve, programa dočeka, a onda zahvaljujem za onu pažnju koju ste iskazali i ručnicima na prozorima i granama lišća i na drugi način. Dakle, posvjedočili ste ono što nosite u svojim srcima. Davor je bio uvijek takav. Nije bio materijalno bogat,
ali Davor je bio uvijek vjerom i duhovno, duhom bogat. Ne živi se od onoga što je prvenstveno materijalno, nego se uistinu živi od onoga što je duh, što je duhovno. Taj život uvijek me privlači u Davor i zbog njega se svraćam rado, osobito biti s vama molitelj u ovoj vašoj i našoj zajedničkoj crkvi. Zahvaljujem svima vama koji ste, braćo svećenici, sudjelovali na ovom slavlju. Nismo pozvali sve svećenike radi toga što na koncu teško bismo i stali u crkvu, nego smo pozvali samo vas, dekane i arhiđakone, susjedne svećenike i kanonike stolnog kaptola. Vi ste na svoj način najbliži suradnici biskupu, pa hvala za svu pažnju i ovaj puta. Zahvaljujem i gospodinu gradonačelniku Požeškom i zamjenici županice Požeško-Slavonske, što ste svojim dolaskom na ovo slavlje povezali zgodno Požegu i Davor i iskazali mi posebnu čast. A vama, ministrantima, koliko vas ima danas? Jeste izbrojili dobro? 25. Znate koliko je ono doba bilo ministranata kad sam ja bio svećanik? Stipo, veličasni Stipo, koliko je bilo? 100, ako se ne varam. 80. Kakva je to procesija? Mlade mise bila. Dragi ministranti, dok govorim o molitvi, osobito bih danas preporučio, povjerio svima u Davoru, da još zauzetije mole za duhovna zvanja, jer bez svećenika naša hrvatska duhovnost će umirati, a narod koji je umro u svojoj duhovnosti, od čega živi? Od Božje se živi. Pa još jedan put potičem i pozivam na molitvu za duhovna zvanja. I na kraju vama u narodnim nošnjama i svima drugima koji njegujete odnos prema baštini, zahvaljujem što nastojite i u pjesmu i u običaje i na druge načine utkati sve ono što je duh ovoga naroda, davoračkog naroda, stvorio tijekom stoljeća. I na samom kraju dolaze pivačice. Ko da je mlada misa bila danas. Niste baš sve otpjevale kao na mladoj misi, ali tu je negdje. Arnaldijevu misu, koja je poprilično teška, ali dale ste si truda pa ste osvježile svoje znanje od prije i otpjevale izvrsno, ne biskupu, nego Bogu na slavu. Uvijek sam ponosan s vama pjevačicama, zato što je Davor snažan u iskazivanju hvale Bogu baš po vama pjevačicama, pjevačima, jer vi pomažete i drugom dijelu Božjeg naroda, svima koji se okupljaju ovdje u crkvi, da i oni ožive u duši po vašoj pjesmi, pa i oni otpjevaju i zapjevaju slavu Bogu. Pjevale još dugo, a osobito pjevale i u vječnosti. Kad to govorim, onda mislim na one pivačice koje su na mladoj misi pjevale, a sad su preminule i nalaze se sigurno u Božjem zagrljaju. Neka svemogući Bog svima koji nastoje oko dobra, koji vole u Davoru i u našoj Hrvatskoj Boga i na taj način, voleći Boga, vole i svoju hrvatsku domovinu, neka Bog udjeli svjetlo svoje, snagu svoju, pa da činimo ono što je zaista za naše zajedničko dobro. Bog vas sve blagoslovio i u tom Božjem blagoslovu neka još puno radosti ovoga dana.